Stranka demokratske akcije na sinoćnjoj javnoj tribini u Mostaru predstavila prijedlog za grad na Neretvi. Ističu kako prijedlog ide u pravcu dvije gradske zone, odnosno prevedeno na pravni jezik na dvije opštine. I ovaj put nisu izostale reakcije Mostaraca, boračkih udruženja i muftije Mostarskog. SDA nije dobila podršku iako su je očekivali. Poziv za javnu tribinu došao je od strane Vijeća kongresa bošnjačkih intelektualaca, da bi na početku same tribine iz Vijeća priznali kako je organizator ipak SDA. Prisutni su dobili i kopiju prijedloga ove stranke. Prilikom prezentacije prijedloga bilo je jasno kako se radi o prijedlogu o dvije opštine, ili kako se u ovom prijedlogu nazivaju dvije zone. Gradska zona obuhvata jedno ili više gradskih područja i ima svojstvo pravnog lica. Gradska zona Stari grad nastoji se od gradskih područja Sjever, Stari grad, Jugoistok i centralne zone. Gradska zona Novi grad se sastoji od gradskih područja Zapad, Jugozapad i Jug. Gradska područja su izborne jedinice, kao što je to rekao i Ustav. Mi smo predlagali, u našem prijedlogu su bile gradske opštine, a sad vidjeli ste da Damir govori da su to gradske zone. A to je upravo iz ovog razloga što je bio to stvar dogovora s HDZ-om, njima je prihvatljivo bilo da to budu gradske zone. A naši pravnici su i rekli gradske opštine iz razloga što je to ustavna kategorija. Jedini je to razlog bio. Ipak, kako god se zvale, to ne umanjuje nadležnosti ovih jedinica lokalne samouprave. Zone bi imale načelnike, svoja vijeća, prihode i druge nadležnosti, poput izdavanja građevinskih dozvola koje imaju opštine. Marić je brže bolje pojasnio kako je prijedlog SDA potekao upravo iz Mostara uz punu podršku vrha stranke. Od oglašavanja i našeg uvaženog predsjednika Izetbegovića, koje mi ovom prilikom želim da se zahvalim, njemu i rukovodstvo stranke na potpunoj podršci gradskom odboru stranke demokratske akcije i želim ovdje pred vama odgovorno reći, znači ovo je naša pamet i ovo je naš prijedlog odavde, a uz podršku i uvažavanje cijelog rukovodstva stranke demokratske akcije koje je do sad bilo, nadam se, da će ostati i dalje neupitno. Mi smo predvidjeli da gradska područja, odnosno izborne jedinice, do 5000 upisanih glasača daje jednog vijećnika, gradsko područje od 5000 do 15000 daje po 5 vijećnika, gradsko područje od 15000 do 20000 upisanih vijećnika daje 6 vijećnika, upisanih glasača daje po 6 vijećnika, gradsko područje preko 25000 upisanih glasača daje 7 vijećnika. Vidi da sam jedan vrlo sličan prijedlog, mislim, Centar za mir da je išao u ovom pravcu. Sadović je istakao i kako su u SDA bili spremni da će HDZ pokušati da proširi trgovinu, što ipak potvrđuje teza da je Mostar dio nekog većeg dogovora. Kaže kako je HDZ tražio velike ustupke u načinu glasanja u Domu naroda kako bi završili pregovore oko Mostara. Građane je upoznao i sa zahtjevima Dragana Čovića, odnosno sa svim onim sa čime Čović nije zadovoljan i na što kaže neće pristati. Naš prijedlog je bio da to ide kao federalni zakon. Međutim, gospodin Čović je, dajući primjedbe na naš prijedlog zakona, predlagao da se to radi kroz Skupštinu Hercegovačko-neretvanskog kantona. Grad bi imao gradsko vijeće, gradonačelnika i zamjenika gradonačelnika. Gospodin Čović je bio ovdje eksplicitan da ne prihvata funkciju zamjenika gradonačelnika. SDA je prisutnima nakon izlaganja prijedloga podijelila anketni listić u kojem su pitali da li je njihov prijedlog u duhu zaključka Kluba Bošnjaka u zadnjem sazivu gradskog vijeća. Da li je ovaj naš prijedlog po vama u duhu onih zaključaka? Jedino je to namjera bila ovog anketnog pitanja. Ko može, ko hoće, nek odgovori, ko ne želi, ne treba ni odgovarati. Nakon što je rasprava umjesto davanja prijedloga građana krenula u nekom drugom smjeru, krenule su i reakcije. Vidim, kulturno si navijači, jeste ja. Svaka vam čast. Ja sam došao ovdje ispred koordinacije boračkih udruženja i ne mogu ništa reći o ovome, jer sam dobio na ulazu ovaj prijedlog. Znači, mi smo vrlo ozbiljna koordinacija i ne pada nam napamet za 15 minuta da dajemo svoj stav. Svašta što je rodi u mutnoj vodi. I upravo je ovo to. Znači, ja ovdje više skup, ja sam mislio da će malo više ti taj krug davati mišljenje o ovom prijedlogu, a ne SDA, nisam razumio, izvinjavam se. Ne smijemo izgubiti živce i izgubiti glavu. Ovdje se mora ići do kraja hladne glave. Uporno i strpljivo, bez razračunavanja. Ikakvog razračunavanja. Nikakvo nam razračunavanje ne treba.
Nama treba zajednički, jedinstveni, probosanski, probošnjački i promostarski front kad je u pitanju Mostar. Mostarci nisu uvjereni da druga dominirajuća strana grada ne želi napraviti od Mostara svoj grad, istakao je muftija. Bošnjaci i konstitutivni Srbi ovoga grada imaju drugačiji pogled na Mostar. Kroz historiju imaju drugačiji pogled na Mostar. Moramo to saslušati, objediniti i uvažiti. I objediniti i uvažiti i napraviti zajedničko rješenje. Na nedavne događaje u Mostaru koji su podigli tenzije u gradu na Neretvi upozorio je Drljević, svjestan da incidenti utiču na svakodnevnicu Mostaraca. SDA-ovcima je poručio da paze šta rade. Ovo nije prvi put da ova histerija i urlo ove krize dovodi opet građane mog sela. Pa govorim lično, mog sela. Kad gođu zakuha neki magarac koji misli da zbavi politikom neđe i gurne neku priču, problemi su na bulevaru i opštini, bivšoj opštini Stari grad, jo. I tu su moje komšije i djeca od mojih komšija su svi već, nema momka 20 godina rati belaja da nije bio u zatvoru. I već su im putevi ograničeni. Znači, dobro pazite što radi. Ove krize nisu novitet, one su poznate, zna se odakle dolaze i ko ih potpiruje, smatra Drljević. Ističe kako će se boračke organizacije aktivno uključiti u pronalaženje rješenja. Mi ćemo ovo proučiti, isto tako ćemo proučiti ovo Centra za mir, ovim drugim nešto i realno nemaju snage. Mi svaki ćemo prijedlog razmotriti i nikom bjanko nećemo dati uređenje Mostara da rješava, znači bjanko obljašće se. Pa možda ćemo se i mi razići. U vremenu, znači, kad svi govore da se ne mre dogovoriti i ne mre se zadnjih 15 godina dogovoriti, sad trebate za 15 dana. Drljević smatra da je sada najbolje da se pronađe kompromis i privremeno rješenje između svih naroda i da se održe vanredni izbori. A nakon toga kaže da legitimni i izabrani predstavnici pričaju o stalnom uređenju. Jedinstvo Mostara je ključ za nastavak života u ovom gradu, upozorio je muftija. Ne može Mostar imati nikakvih više rješenja. Ono što može ponuditi u aktualnoj situaciji, prema onome što dolazi, moramo to reći sa druge strane. Ne može biti parcijalnih rješenja. Rješenje mora biti jedno, jedinstveno i zajedničko. U interesu Mostara, u interesu budućnosti djece, svih građana i svih naroda ovoga grada. S obzirom na to da su građani sinoć dobili prijedlog na papiru, reakcije Mostaraca se očekuju tek u narednim danima.